naš premijer, gospodin Plenković, želi da i slučaj Petrokemija završi ispod tepiha, da se na njega zaboravi i da možda se nakon 3-4 godine ponovo pokrene kad više niko neće znati o čemu je riječ. Mi ćemo sve što trebamo učiniti da to tako ne bude. A kad je riječ o energetici, u Hrvatskoj vlada potpuni kaos. I dopustite da ja ovom prilikom vas podsjetim na nekoliko stvari. Prva stvar, 22. lipnja ove godine, MOL je rekao da pokreće četvrtu arbitražu vezanu uz plin u Hrvatskoj, s tim što mu nije palo na pamet da takvu arbitražu pokrene u Mađarskoj, ali bez obzira na to, mi kao zemlja moramo biti spremni na sve posljedice te arbitraže, bez obzira što mislimo da je vlada donijela dobre odluke, eto i mi kao oporba mislimo da su neke odluke bile dobre, ali bez obzira na to sve zajedno, stručnjaci nas upozoravaju da tu može biti niz problema koji mogu zaista eskalirati, jer na kraju, kad eskaliraju, na kraju ako ta arbitraža završi nekako drugačije, onda će to platiti građani Republike Hrvatske. Pri tom moram reći da još uvijek one arbitraže koje su završene nisu do kraja plaćene i tu još uvijek se plaćaju pojedini stručnjaci koji razmatraju to sve zajedno, koliko će na kraju koštati, ne znamo. Ali na kraju, znate, gospodin Plenković se ponaša kao da su to nečiji tuđi novci, to su sve naši novci. Onda vas moram podsjetiti da slučaj HERA-e, gdje već 2 godine nemamo dvoje ljudi u HERA-i, dakle, jedan čovjek je silom zakona prestao raditi, drugi dao ostavku, i naš premijer, njega baš puno ne brine to što nemamo u HERA-i, dakle umjesto 5 članova uprave imamo 3 člana uprave, dakle ima nekoliko modela, ako trebamo 3 člana uprave, onda tako mijenjaj zakon ili provedi ono što treba provesti, treba provesti natječaj. Izbori nisu sprječavali 2 godine da se provede natječaj. I ono što je zaključno i što želim još jedanput naglasiti, a to je vezano uz uopće energetiku, a to je da nešto što bi bilo korištenje solarne energije, zelene energije, nešto što Europa zaziva, su kod nas još uvijek misaona imenice. Ali, da se vratimo i na temu gdje će naš klub tražiti istražno povjerenstvo. Zanimljivo je, dakle, 17. travnja su bili izbori. Tjedan dana iza toga su izvršene ove uplate. Dakle, u periodu kad je tehnička vlada bila. Dakle, izvršene su uplate i to su izvršene uplate sinhronizirano u isto vrijeme. Čudno. Kako baš tako? Znate, ja imam malo previše godina da vjerujem u slučajnosti, ali tu imamo i jedno veliko pitanje. Mi imamo 2 ministra koje dolaze iz koalicijskog partnera, od strane koalicijskog partnera HDZ-a iz redova DP-a. To je ministar poljoprivrede i ministar gospodarstva. To su gospodin Dabro i gospodin Šušnjar. Ovdje je riječ apsolutno o bliskoj suradnji ta 2 resora. Gospodin ministar gospodarstva bi se trebao baviti gospodarstvom, energetikom i osigurati proizvodnju mineralnih gnojiva. Gdje? U Petrokemiji. A ministar poljoprivrede, gospodin Dabro, njegov bi interes bio da ta mineralna gnojiva zaista budu osigurana i da se tamo proizvode. Pa me zanima da li možda na nekakvom ručku, na nekakvoj kavi ili na nekakvom koalicijskom sastanku oni o tome razgovaraju, ili je to jedna još od ne tema premijera Plenkovića. E, mi nećemo dopustiti da to bude ne tema, jer je poljoprivreda izuzetno važna, a energetika je jedna od najvažnijih grana ove zemlje i gospodarstva jednako tako. Hvala lijepo.